Pozdrav, moje ime je Krosta Domić i danas ću vam u sklopu objašnjenja svog zadatka 1 iz struktura podataka prikazati rješenje problema evidencije računalne opreme. Dakle, mi smo u zadatku imali da moramo napraviti dvije biblioteke, jednu sa pokazivačima, jednu sa poljima, dakle, koji će služiti za manipulaciju sa listama. Dakle, ja ću vam pokazati primjer svoje biblioteke sa pokazivačima. Dakle, na početku ovdje imamo definiranu jednu pomoćnu strukturu koja će služiti za unošenje naših podataka. Potom imamo našu glavnu strukturu koja će se sadržavati od naše pomoćne strukture te od pokazivača na sljedeći element, dakle na sljedeći zapis. Potom imamo definiranje elementa koji ćemo zvati element, bit će tipa te lista. Dakle, taj element smo definirali zato kako bi nam bila lakša manipulacija sa samim povratnim elementima koje će funkcije vraćati. Dobro, sad ovdje možemo vidjeti dakle, prvu funkciju, dakle, prva funkcija firstL vraća vrijednost prvog elementa u listi, dakle njegovu adresu. Dakle, budući da imamo glavu liste, dakle, glava liste odnosno pokazivač koji se nalazi tamo, pokazuje na prvi element u listi. Potom imamo funkciju endl. No kako bi vam lakše objasnio funkciju endl, prvo ću vam objasniti sam način inicijalizacije liste. Dakle, prilikom inicijalizacije liste mi inicijaliziramo glavu i nakon glave inicijaliziramo još jedan element. Taj element koji smo inicijalizirali zvati ćemo elementom iza zadnjeg elementa u listi. Dakle, on će biti prazan, u njemu neće biti nikakav podatak, on je jednostavno element iza zadnjeg našeg elementa u listi. Dakle, tako jednostavno, kad tražimo zadnji element u listi, lijepo ćemo iterirati kroz listu skroz dok ima pokazivača na sljedeći, a kad dođemo da više pokazivača nema na sljedeći, taj zadnji element koji mi nađemo zapravo je element iza našeg zadnjeg elementa u listi. Potom imamo funkciju nextl, dakle koja će vratiti sljedeću adresu koja je iza proslijeđene adrese, previous p, dakle vratit će nam adresu koja je bila, koja je prije p. Potom imamo locate. Dakle, locate funkcija koja prema zadanim parametrima pronalazi gdje se element nalazi u listi. Mi imamo mogućnost traženja elementa na dva načina. Imamo traženje pomoću šifre, dakle daje se šifra i traži se gdje se ta šifra unutar liste nalazi, ili traženje po matičnom broju. Potom imamo insertl. Dakle, insertl služi za ubacivanje novih elementa unutar liste. Mi možemo elemente ubacivati na tri mjesta. Dakle, možemo ih ubacivati na kraj, možemo ih ubacivati na početak, ili ih možemo ubacivati između bilo koja dva elementa. Također ovdje imamo jednu malu provjericu gdje glavnom programu javljamo da li je uspjelo upisivanje u listu. Potom imamo delete, dakle za brisanje elementa, imamo brisanje elementa sa početka liste ili brisanje elementa bilo gdje u listi. Imamo retrieval, dakle ona jednostavno vraća našu strukturu koja se nalazi pohranjena na toj memorijskoj lokaciji. Dakle, vraća nam matični broj, šifru i ostalo što je u strukturi. Potom imamo delete all. Dakle, to je funkcija koja će pobrisati cijelu listu na način da će jednostavno će pokazivač glave preusmjeriti na zadnji element. Dakle, to je onaj element koji smo pričali malo prije. Intel smo objasnili. Dakle, lista polje H je sadržen identične funkcije kao i lista pokazivača, tako da nju neću objašnjavati. Više manje iste stvari, malo drukčija logika zapisivanja. Ok, idemo mi na naš glavni program. Dakle, kao što sam već rekao, lista pokazivača i lista poljaha sadrži iste funkcije. Te zbog toga u našem glavnom programu istovremeno može biti pozvana samo jedna od tih dviju biblioteka, tako da ćemo ovu jednu komentirati, dok ćemo mi pozvati samo lista pokazivač H i koristit ćemo samo nju. Evo za početak ću vam objasniti
naš glavni dio programa, dakle naš main. Dakle, unutar maina prvo što radimo, radimo deklaraciju naše liste i nakon deklariranja inicijaliziramo odmah našu listu, dakle stavljamo je glavu. Nakon toga pomoću do while petlje iteriramo skroz to dok korisnik želi, dakle dok ne odabere nulu i ispisujemo mu izbornik. Ovisno o korisnikovoj želji izvršava se određena funkcija. U redu, dakle prvo što imamo, imamo tu jednu globalnu varijablu. Dakle, ta varijabla nam služi kako bi jednostavno dala nam šifru u rastućem nizu, kao što je to zahtjevano u zadatku. Potom imamo funkciju void unos, dakle ona će nam jednostavno pomoći prilikom unosa znakovnih nizova. Prva glavna funkcija koju koristimo to je funkcija za novi zapis. Dakle, ona jednostavno će unutar naše strukture pohraniti podatke koje korisnik unese i potom će pomoću funkcije insert ubaciti element na kraj liste. Potom imamo funkciju za ispis. Dakle, imamo pomoćnu funkciju za ispis koja će nam, znači, traži da se proslijedi naša struktura i iz nje će ispisivati jednostavno sve stvari. I potom imamo glavnu funkciju ispis. Dakle, ona jednostavno služi za ispis naših podataka prema onom kriteriju koje mi određujemo. Kriterije ćemo određivati budući da u jednom dijelu zadatka se traži da se ispisuje sve, a u drugom dijelu zadatka se traži da se ispisuje sve što je nakon 2009. proizvedeno. Ja sam to stavio sve unutar iste funkcije, te pomoću argumenata ću određivati šta želim da mi se ispisuje. Dakle, ako navedem da je 2009. true, dakle ispisivat ću samo one koje se nalaze su proizvodene nakon 2009. U suprotnom ću ispisivati sve elemente u listi. Dakle, jednostavno tu vidimo ispis. Dakle, prvo na početku provjeramo da li uopće ima koji element u listi, jer ako nema, nema smisla ispisivati je. Ukoliko postoje neki element, jednostavno uzimamo taj element i provjeravamo na koji način se treba ispisati. Da li se ispisuje svi elementi, onda jednostavno ide ispis, ili provjeravamo da li je, ako želimo ispisati one koji su samo veće od 2009. Znači provjeravamo da li je trenutni element veći od 2009. Ukoliko je, ispisujemo ga, ukoliko nije, ne ispisujemo ga. I tako iteriramo kroz listu, skroz dok ne prođemo sve elemente. Budući da je naša while funkcija napravljena kao beskonačna petlja, pomoću ifa ćemo odrediti u kojem trenutku će se ona prekinuti. Dakle, budući da mi, kako je zadatak tražio, ispisujemo silazno podatke, dakle ispisujemo ih od najvećeg elementa, zato smo krenuli od zadnjeg, dakle znači od prethodnika zadnjeg, ispisujemo ga sve do prvog elementa, dakle kad se prvi element ispiše, u tom trenutku funkcija staje. To smo tako i tu definirali. Kada nam trenutni postane prvi, prekine rad funkcije. Sljedeća funkcija koju imamo je funkcija za brisanje elemenata. Dakle, jednostavno pitamo korisnika koju će šifru želi obrisati. Matični broj postavljamo na nulu. Eto, matični broj postavljamo na nulu upravo radi onog razloga koji smo naveli ovdje kod locate-a. Dakle, ukoliko šifra različita od nula, onda brišemo po šifri. Inače, ukoliko matični broj različit od nula, brišemo po matičnom broju. Ovdje isto, kad ovo ne bismo naveli, program bi isto radio. Isto bi radio bez problema. No, prilikom traženja po matičnom broju, ako ne navedemo da je šifra jednako nula, tu će nastati problem. Baš radi ovog redoslijeda kako je program pisan. Dakle, mi jednostavno prosljeđujemo. Dakle, u našu strukturu upisujemo samo šifru, budući da tražimo šifru. Pomoću locate-a lociramo našu šifru i nakon što smo je locirali, ukoliko smo je locirali, dakle ukoliko smo je locirali, brišemo. Nakon brisanja ispisujemo korisniku poruku o statusu. Sljedeća stvar koju imamo, imamo umirovljenje zaposlenika. Dakle, brišemo sve zapise gdje se taj zaposlenik pojavljuje. Funkcija je skoro identična kao gore za brisanje jednog, jedino što imamo
iteriranje kroz cijelu listu, da jednostavno pobrišemo sve elemente. Tu prvo vidimo ovo, da moramo navesti da je šifra x jednako 0, kako bismo jednostavno uspjeli doprijeti do ovoga. I zadnja funkcija koju imamo, to je funkcija za sortiranje. Dakle, jednostavno uzimamo dva elementa pomoću str, cmp, dakle string compare ih uspoređujemo, ukoliko je potrebno zamjenjujemo ih, ukoliko nije preskačemo ih. Dakle, jednostavno funkcija koja će sortirati našu listu. Ok, idemo sad pokrenuti da vidimo kako to naš program radi. Dakle, evo za početak bi ja unio prvo par zapisa u našu listu, pa ćemo onda vidjeti šta sve možemo raditi. Evo, nakon što su zapisi uneseni, malo ćemo povećati. Idemo prvo vidjeti, dakle ovdje ispis, dakle vidimo šifra je pisana uzlazno, no budući da je ispis silazan, to je tako ispisano. Znači druga, znači vidjeli smo da imamo ovdje imamo 7 zapisa, ukoliko provjerimo na primjer koliko zapisa je proizvedeno nakon 2009. dobimo 5 zapisa, dakle to se ispisuje. Potom možemo brisati po šifri, na primjer brisanje po šifri. Ako želimo izbrisati šifru, na primjer 103, zapis je obrisan, i uistinu vidimo, tu je 2, tu je 4, 3 je nesto. Ukoliko, na primjer, želimo razdužiti zaposlenika, na primjer, razdužit ćemo ovoga sa 100. Znači, biramo umirovljenje, želimo razdužiti zaposlenika 100, idemo to vidjeti, i uistinu vidimo da više tog zaposlenika nema. Zanimljiva stvar koju imamo sortiranje, no prije sortiranja ja ću opet dodati iste zapise kako bismo imali malo više zapisa za samo sortiranje, kako bismo to bolje uočili. Dakle, jednostavno samo sortiranje će biti provedeno tako da str.cmp uspoređuje slova redom. Dakle, prvo uspoređuje prvo slovo, pa sljedeće koje je po redu. Evo vidjeti prvo kako, sad smo ovo izabrali. Nema veze. Da vidimo te naše zapise. Dakle, vidimo da imamo, tu imamo A, pa R, pa C. Idemo mi to sad sortirati, da imamo kako će to izaći. Dakle, izaberemo sortiranje. Nakon sortiranja ide ispis. I u istinu vidimo, dakle, da on sortira abecno. Dakle, A, B, C i tako do kraja. Eto, to je bila moja prezentacija zadatka 1. Hvala na gledanju.